Poštovani ljubitelji pisane riječi. Meni lično je posebna čast da sam u zvanju promotora knjiga Fatmira Alispahića Dnevnik revolucije i Ljetopis 2001. i Divan Ana. Ja također držim pero u ruci cijel svoj život i znam vrijednost rečenice, vrijednost misli, vrijednost iskaza. Ali moj put je put pjesništva u iskazu pismenom. Međutim, put Fatmira Alispahića je ovim povodom kojim smo ovdje definicije, magične definicije, jasne definicije, definicije mača naše stvarnosti i to stvarnosti bošnjačkog naroda u Bosni i Hercegovini. Definicije, rečence, misli, članci, eseji, napisi, krici, uzvici, opomene, bol zbog nepravdi, bol zbog bola, bol zbog gluhoće, bol zbog nemoći. Svaki članak ove tri knjige ili ove dvije o kojima danas govorimo, Dnevnik revolucije i Ljetopis 2005. je uistinu, ono sam malo prije rekao, jedan krik. Sve dotle, dok Fatmir Alispahić svojom sudbinom u sebi nalazi snage da izlazi na Megdan Dunjaluku, Megdan ljudima različitih interesa, koji nisu interesi za kojim njegovo srce žudi. Sve dotle on će pisati i sve dotle on će zasluživati prvo moju neizmjernu pažnju, neizmjernu potporu, neizmjerno divljenje i na kraju nije moj lični stid zato što su njegovi tekstovi opomene i meni lično da budem angažovan u onome u čemu je on angažovan. A zašto ja nemam direktne, neposredne snage, kao možda i mnogi od nas. Sve dotle, on će biti potreban. Onog dana, kada, ako boda i ako, Bošnjak dosegne svijest, svoju svijest o svojim vrijednostima, Fatmir Alispahić će biti car, ali nam tada neće trebati. Ja ću se tada od njega udaljiti. Udaljit ću se, a da mi on neće zamjeriti. Udaljit ću se, a da će i on i ja biti radostan. Udaljit ću se od njega kao od publicisti. Ali, da Bog da, da tu dočekamo. Jer, šta je to, a to što ću pitati, i na to može odgovoriti Fatmir Alispahić, jer je njegova svijest neprekidno, u jednom neprekidnom žaru izvježbana za taj odgovor. Šta je to što Bošnjaka i pored svih tih stravičnih, strašnih stvari o kojima opominju ovi nebrojeni članci u ovim knjigama, šta je to što ne može da dođe do njegove svijesti? Šta je to što ga sprečava da to primi? Šta je to što ga sprečava da to uzme? Šta je to što ga sprečava da se digne, da se ne digne? Šta je to što ga sprečava da to ne čuje? Zašto šuti? Jel šuti zato što zna da je to istina? Jer Bošnjo nikada neće kazati za nešto što je dobro, a da vidi da je dobro. To je njegova priroda. Da li se bošnjački narod u svojoj nekoj vlastitoj Fatmir Alispahićevoj intuiciji, kolektivnoj intuiciji, nada nečemu što Fatmir Alispahić i mi, i ja, i mi obični smrtnici, obični bosnjaci ne možemo da dosegnemo. Da li narod ima neku tajno, da li narod, naš narod ima neko tajno oružje za koje ne zna Fatmir Alispahić, ne znam ja i ne zna niko.
Mi ne vidimo da, ako se tako smije da kažem, mi, ja, promotori, autor ovih knjiga, ne vidimo da naš narod ima tajno oružje kojima će se vladati i nadvladati nepojmljivom mnogo nepravdi i onoga što se, što se na njega svaljuje, što na njega gilja, što na njega ide, što mu ne da da dahne, što mu ne da da digne glavu iz svoga vrta. Bošnjak gleda u zemlju, zašto ne digne pogled, makar to susjeda ili dogledala, to da ne mora dizati pogled do neba. Zašto ne veže, zašto preko svoje sudbine ne poveže vertikalu, odnosno horizontalu od Njemačke do Turske? Zašto samo zabija glavu u svoj otac? Zašto se ne čuju riječi Fatmira Alispahića? Čuju se, ali koje čuje njegove riječi? Čuju oni koji imaju drugačije feudalne interese u ovoj Bosni. Jer je sva Bosna podijeljena na nekakve feudalne interese. Kad vam neko kaže, ja imam svoje mišljenje, ne vjerujte mu, nema on nikakvo mišljenje. On ima samo svoj vlastni interes. Kažete mu odmah šta hoćeš i šta si tio. Fatmir Alispahić je jako, to mogu kazati, pero, zato što ga i sam držim, jako u literarnom smislu, i on ima, njegovi članci imaju posebne literarne vrijednosti o kojima danas neću govoriti, možda nekad. Ali Fatmir Alispahić u odnosu na druge intelektualce koji su autorski, recimo, intelektualci, bilo da su Bošnjaci ili da su nebošnjaci, nema svoj autonomni intelektualni kredo koji drugi imaju. Njegov intelektualni kredo je bošnjački interes, jasan i nedosmislen uputan. Ja sam svjedok zadnjih mjesec dana, dva mjeseca, zadnje vrijeme, jedne od Fatmirovih pobjeda, jedne od, po mom mišljenju, mnogih Fatmirovih pobjeda, jedne od pobjeda, to je njegova indikacija stvari koje ja ne razumijem, lično ne razumijem kao moguće i mnogi drugi prosječni bošnjaci, a to su te, kako se zovu, ove promjene, ove ustavne promjene koje nasreću, po mom osjećanju, sada nasreću nisu prošli u tom parlamentu i tako. Ja sam svjedok njegove pobjede, on je upozorio na to i na mnoge druge stvari. Šta hoću da kažem? Hoću da kažem, Turzo rekao, želim Fatmirovom peru snage, zdravlja, dobrote, ljepote, želim da mu pomognemo, želim da nastavi svoj rad s moje strane. U meni će uvijek imati jednoga strasnog čitaoca i jednoga postiđenog Bošnjaka. Hvala lijepo.